Primjerice, ne bih voljela to propustiti, spomenuti jučerašnji primjer uh, gospodina Bernardića mm -hmm. koji je vođa takozvane ljevice u Hrvatskoj koji je rekao da žene nisu koordinatorice USDP, u SDP-u izbornih jedinica zbog toga što nam na terenu trebaju iskusni operativci. Znači, ako to nije otrijeznilo i odvratilo biračka tijela, ja mislim da na glave stave na skup, ne znam, Miro Kovač, i Ilčić ne bi smislili takvu budalaštinu kako je on jučer izgovorio. Mislim da nam to pokazuje kakav je odnos i tog javnog političkog života i privatnog. I ja bi tu samo ponovila ono što je rekla Sandra Benčić, koordinatorica političke platforme Možemo. Um, on se branio time da su žene budućnost, da će žene dobiti priliku u budućnosti. I ja bih samo ponovila to što je ona rekla. Žene nisu nikakva budućnost, žene su u sadašnjosti. Nećemo mi čekati da nama neko poput Bernardića ili njegovog kapaciteta, ja bih rekla smanjenog u ovom slučaju da nekakvu priliku da ovaj nešto radimo u ovom društvu